Lijep pozdrav, dragi slušatelji. Dobrodošli u emisiju Miris zavičaja. Nakon 3,5 godine u našem je studiju ponovno hercegovački franjevac Frašimun Oreč. Frašimun je većinu svoga svećeničkog života proveo u Austriji, djelujući kao župnik u Fronleitenu. Tamo su hercegovački franjevci došli 1967. godine nakon što su redovnici serviti prestali djelovati. Uz Austriju kratko je djelovao u domovini, na Širokom brijegu te u Švicarskoj. Sada je u samostanu hercegovačkih franjevaca u Zagrebu gdje dolazi 2018. godine. Te je godine hodočastio pješice iz austrijskog svetišta Marija Cela do Međugorja. I nije to bilo prvo, nego 25. njegovo pješačenje s kojima je započeo 1996. godine. Te je godine naime Frašimun pošao na zavjetno hodočašće u zahvalu za prestanak rata u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini. Pošao je iz Fronleitena, kraljici mira u Međugorje. Toga je prvo hodočašće toliko ohrabrilo da je kasnije nastavljao svake godine. Odredišta su bila različita, ali motiv isti. Bila su to hodočašća mira. Ovoga puta Frašimun nam dolazi s knjigom naslovljenom Pješice od Fronleitena do Jeruzalema i do najvećih hodočasničkih mjesta u Europi. Iz naslova se može naslutiti kamo je sve naš današnji gost hodočastio. U europska marijanska svetišta, mjesta Svetog Franje, poći će i stopama Svetog Pavla, doći do Svete Zemlje. A kroz ta mjesta provešće nas Frašimun i u našoj emisiji. Od 1.1.1996. godine, kad se odlučio poći na put od Fronleitena do Međugorja. 15.8. na Veliku Gospu, 1996. usudio se poći na to putovanje i računao sam da su to uzeti vrijeme od Velike do Male Gospe. Međutim, ja sam mjesto 3,5 tjedna za 2 tjedna došao u Međugorje. To je 700 km, dakle za 2 tjedna. Prosjek bi bio 50 km na dan. I to mi je tako dobro išlo da sam onda odlučio da ću Međugorje povezati sa europskim marijanskim svetištima. I bilo je odmah prvo svetište Marija Bistrica sa Marija Celom. Dakle, hrvatsko nacionalno svetište sa austrijskim nacionalnim svetištem. Zato sam trebao Marije Bistrice do Marija Cel 6 dana. Ti uspjesi u hodanju su me potakli da i dalje pravim neke planove. Pa sam se odlučio 1998. iz Iloka, dakle krajnja točka Hrvatske, do Marije Bistrice. Upravo sam tamo stigao u predvečere kada je Papa Pavao Ivan II. Slavio svetu misu i proglasio blaženim kardinala Alojzija Stepinca. A sljedeće, 1999. godine, bila je godina Svetog Jakova, godina kad je njegov blagdan nedjeljom. Cilj je bio Santiago de Compostela. Sjeća se Frašimun kako je tamo krenuo na poziv svoga brata Fra Leonarda, koji je s jednim bračnim parom hodočastio Svetom Jakovu u Španjolskoj, priključio im se iz Ovijeda. Silno mnoštvo svijeta i sveta misa svečana i posebno se svima svidi onaj veliki kadionik Bota Fomiero, koji se iznad glava hodočasnika njiše možda 80 metara dužine. Inače, težina je negdje oko 70 kg. Treba je da ga pokrenu 5-6 muškaraca. Tako da je to lijepo završilo i tada sam mislio odmah povezati Fatimu, odnosno da bi išao vlakom, međutim, to je dosta komplicirano bilo, a ja sam imao povratnu kartu, tako da se vratio, ali mi je Fatima ostala ipak kao jedno svetište koje trebam bezuvjetno posjetiti. To će se i dogoditi 2 godine poslije, kada će povezati Lurdi Fatimu. U međuvremenu će hodočastiti iz Fronleitena u Rim. I u Rimu je tada bila svečana misa, svečana procesija u večeri. Fatimska Gospa je bila originalna na Trgu Svetog Petra, gdje se je zajednički molila Krunca, bio blagdan Svete Krunce i tu su jedan desetak časne sestre
videlice Lucije, s njom molili jedan desetak krunice na španjolskom jeziku. I sutra da je bila velika svečana misa s papom i 1500 biskupa i 10.000 svećenika, tako je to bio jedan izvanredan doživljaj. Za mene posebno je bio doživljaj da smo cijela naša obitelj, braća i sestre sa zetom i sa nevjestom, smo se sastali u Rimu. Pokojni brat Fra Leonardo, on je radio u Rimu, u centrali našega reda, zadužen za humanitarnu pomoć po cijelom svijetu, posebno studentima Franjevačkog reda. I tu smo zajedno obišli one crkve sa oprostom, što su bile otvorene za tu prigodu. Fatimska gospa, dakle ta originalna ekip i to slavlje blagdana Svete Krunice, potaklo me da se odlučim otići u Fatimu pješce i to iz Lurda. I to sam htio presjeći Španjolsku, dakle ne ići Svetom Jakovu, međutim put Svetog Jakova je toliko mi se oslačao da sam rekao idem do kraja Svetom Jakovu, iz Lurda do Svetog Jakova Santiago Compostela ima 900 km, još 100 km ću namjeriti u Portugalu od Coimbre do Fatime. Kad sam došao u Coimbru vlakom, uzeo sam taksi da me vozi u Franjevački samostan. Prolazeći pored jednog samostana, taksist me veli, u ovom samostanu živi vidjelica Lucija. Nisam uopće znao gdje živi. Ja velim, pa moram je vidjeti i to sam pokušao. Međutim, ona je bila već bolesna i nagluha, tako da nije više primala posjeti ove stranke. Međutim, nazvao sam preko kućnog portafona sestre i jedna sestra veli, ako vas želite vidjeti sestru Luciju, to isto sutra u 8 sati možete imati misu i bit će ona tu među 21 sestrom. Tako da sam to učinio i malo sam razgovarao sa tom poglavaricom. I njihovo zanimanje za Međugorje je vrlo veliko bilo i sestre vidjelice Lucije, a i drugih sestara. Hodočašća se ne sastoje samo od starta i cilja, nego cjelokupnog putovanja, punog doživljaja, upoznavanja, susreta, dojmova, molitve, razmišljanja. Nemoguće je u jednoj emisiji donijeti sve detalje izvješća s putovanja Fra Šimuna Oreča, njegovih hodočašća mira. Povezat će 2002. Marija Celi Einsiedel na austrijsko i švicarsko Marijansko svetište. Putovat će godinu poslije iz Einsiedelna do Lurda, zatim iz Częstochowy do Marija Cela, na susret naroda Srednje Europe. Sam ili s pratnjom, na svojim će putovanjima susretati ljude koji su ga nudili hranom, pićem, smještajem, bilo je tu i susreta s našim ljudima. Rijetke su situacije na njegovim putovanjima koje su bile neugodne, reći će Fra Šimun. 2004. još će spojiti Lavernu i Asiz, a onda sljedeće godine. Išli smo ja i moj pratitelj, magistar Kristijan Klöckl, iz Fulde u Köln. U Kölnu je tada bilo svjetski dan mladih sa novim papom Benediktom XVI. To je kraće putovanje, 5-6 dana bilo i došli smo u Köln, tamo smo misli u katedralu, međutim katedrala je bila zatvorena, sve je bilo na jednoj poljani, tako da je to isto bio taj doživljaj i uvečer i sutradan gdje je bilo milijun mladih ljudi zajedno slavili svetu misu. I to mi je bilo ko kratko putovanje, veli ja moram još nešto napraviti. I velim, idem iz Mohača do Prevlake, odnosno prema Albaniji. Tu ima isto doživljaja, posebno u našoj Hercegovini. Dakle, prošao sam jedan dio Hrvatske preko Vukovara, Aljmaša, prije toga Osijeka i preko cijele Bosne i Hercegovine, preko ono slova i Ivan Sedlo. I dolazim u istočnu Hercegovinu, jedno mjesto koje se zove Pećina. Bio petak i kiša pada, a one smokve velike, sočne. Ja uzmem jednu smokvu, jedem. Kad seljak preko puta, valja li, veli, ja valja, ovo je meni ručak. A on veli, da znam da nisi kakav zločinac, dao bi ti što ovaj tijest.
Ja, kakav zločinac, ja hercegovački fratar, a tu imaju vaši maslači, odmah znači susjedi, tako. I sad on prevrnio ploču i veli, a mora da je kakav ispusnik i da prakticira međugorski post. A petak bio, ženo, donesemo malo kruha, tako to. Idem dalje, dođem u Čepikuća, tamo je granica sa Hrvatskom i dva policajca, oba Hrvata, i dva kontejnera, i sad njima zanimljivo da neko ide pješice sa ruksakom. I pa bili mogli doći malo u kontejner da malo pričamo i tako, pa biti što ne bi. I sad dođem ja tamo, pitaju oni ko ste, šta ste, kamo, šta. Velim ja sam hercegovački fratar, radim u Austriji, odlučio sam se na ovo hodočašće pješice, veli jedan. Je li moguće da u Austriji niko ništa više ne vjeruje? Odakle na ta pamet? Po kojem mi slušali, čitali i tako, velim, pa dobro, ima ta erozija vjerskoga života koja je upitna. Međutim, ima svijeta koji vjeruje još uvijek. Ja imam dobre vjernike i suradnike, mislim, nisu svi, ali ima i dosta. Nego, kako je u vas, odakle ste vi? Kaže, od Opuzena. Pa kako je? Pa kaže, početkom 90. sve navalilo u crku, a sad je malo molano. Vidim, veliš, ko hoće ići u crku, ide slobodno. Ko neće, neće. I tako, kažem ti, doživljava. A još jednom srcegovine doživljava. Uh-huh. Idem ja iz Mostara prema Alpani, tako recimo, prema Prevlaci. Uh-huh. I u Dobrom Selu, već se pada pomalo mrak, i nekoliko muškaraca pored ceste, i pitaju mene, kamo ideš? Jer ja idem prema Albaniji. I pitaju njih, kako se može najlakše do Marinka, ovog Šakutek, bio je on u Gradnićima. Oni vele, eto tu, i oni kozi put, ja malo dadnem gas, i dođem na kvarin koji pijem rakiju kavu. Kad dođeše dva policajca, pita ovaj, neki na Albanac pobjegao pa ga tražio. Ako je to taj Albanac, to sam ja. U emisiji Miris zavičaja gostuje danas hercegovački franjevac fra Šimu Noreč. Pješice od Fronleitena do Jeruzalema i do najvećih hodočasničkih mjesta u Europi prešao je od 1996. do 2018. Sabrao ih u knjizi i prisjeća ih se i za našu emisiju. Putovanje našega sugovornika i njegova pratitelja 2006. godine vodit će ih iz Mađarske iz Segeda do Istanbula. Zanimljivo bilo da su doživjeli tu gostoljubivost tursku koja ne bi čovjek očekivao. I čak što je zanimljivo, ušli smo u jednu džamiju i bila već noć i nakon te njihove molite malo je ostali u džamiji. I da smo rekli mi nemamo gdje spavati, oni bi nas pustili da u džamiji spavamo. Nepoznati, ali to je ta zanimljivost. Međutim, u Turskoj žalosno da je vjera osim islama praktično umrtvila, da nemaju nikakvih sloboda. U milijunskim gradovima, recimo, nema možda po 70 katolika. To je to žalosno, ili, a inače su oni gostoljubivi i mi smo za vrijeme Ramazana išli, neke obitelji su nas pustile dok od njih spavamo. 2007. dolazi, dakle, Efes i Tars. To je isto jedno putovanje koje je nezaboravljivo. U Efesu smo startali u Marijinoj kući na vrdu gore. Onda smo sišli dolje i razgledali malo taj stari porušeni grad Efes i krenuli smo prema Tarsu. I išli smo uglavnom obalom. Došli smo u rodno mjesto Svetoga Pavla i onako gledamo, tamo je crkva Svetog Pavla. Ja pogledam, veli ima križ, oltar, onda pitam ove što paze na taj, to je muze, crkva muze. Velim, ili mogli mi ujutru slaviti svetu misu tu. Normalno, bez policijske dozvole ne može. Ali njih dvojica, velim, mi odgovaramo za vas i možete. Tako su nas pustili. I tako smo završili, dakle, na kraju svog dugog putovanja, svetu misu kao zahvalu za putovanje. A moj što je me pratio,
velika smo to završili. Sad su naši svi anđeli čuvari na odmoru. Vratit će se ponovno u Tars 2008. godine, a krajnje odredište bio je Jeruzalem. To je godina Svetog Pavla bila, dakle 2000. od rođenja Svetog Pavla. I te godine se u toj crkvi, muzeju, moglo bez ikakvih dozvola, svi kažem, kršćani su mogli svoje obavljati obrede. I to je to putovanje od Tarsa do Jeruzalema, kroz jedan dio Turske. Jedan dio Turske je slično našoj Hercegovini ili Južnom Tirolu, gdje je pripojena Turskom jedan dio Sirije koji se drugačije osjeća i potpuno, i oni puno slobodnije se ponašaju nego ovi Turci ovamo. I mi smo došli u Antiohiju i tu smo razgledali tu Antiohiju, bili smo tamo gdje je crkva, isto muzej Svetog Petra, jedan katedra, tamo ima isto krstionica gdje su se krstili prvi kršćani, tu su u Antiohiji dobili prvi put ime kršćani. A onda smo išli kroz Siriju, bili smo na sjeveru Sirije, tamo gdje je Šimon Stilita bio na stupu 12 godina. Kasnije su napravili taj car, to je u 5. stoljeću, napravili veliki samostan, to je nešto izvanredno. I imam u slici u knjizi. Tako da se može usporediti sa najboljom arhitekturom srednjega vijeka u Europi. I da, onda smo išli dalje do Alepa, ali smo doživjeli tako susret sa fratrima i sreli smo jednog fratra koji je iz Libanona preveo jednu knjigu o Međugorju, jedno sa hrvatskog na arapski. Onda smo išli do Damaska, u Damasku smo posjetili tamo gdje se krstio Sveti Pavao, pa onda ona prava ulica, Via Recta, pa sam išao i do ne Omajada džamije, gdje se čuva glava Svetog Ivana Krstitelja. To sam uočio sa jednim muslimanom, ja došao sam na autobusku stanicu i pitam gdje je ta Omajada džamija. Kad neki, ne znam kako je bio pošao, ja ću vam pokazati. Ide on, najprije mijenjali smo autobuse, idemo pješce i tako, i svađali smo se o katoličkoj vjeri i o islamu. Mi se svađali, jer na kraju on mene htio me platiti piće. Tako da je. I onda smo, jeli, kod Damaska je, tu smo doživjeli možda malo neku ugrozu. Su nas dvojica pratila u bijelom autu 5 sati, a ovaj moj 2 mjeseca unaprijed, jer ja se bojim tajne policije u Siriji, ja se ne bojim ničega. I sad kad su oni nas prate, velim ja, a to su tvoji tajna policija, a to su naši anđeli čuvari. I sad jedno i drugo bilo skupa. Tako da su nas oni uočili i čuvali nas, je u tom kraju ima i koji napadaju strance, pogotovo ako fotografiraju ove neke muzeje, crkve i džamije i tako. To je jedini put do tada da smo malo osjećali tu nesigurnost. Mm-hmm. Ja. Sirija je bila pred sam rat, a inače ja svoje hodočašće nazivao sam hodočašće mira. Slično je bilo i u Ukrajini. Ja. Iako je htio ići i ranije, hodočašće Ukrajinu dogodit će se 2013. godine. Do tada će obići mjesta Svetog Franje u Italiji, ići će iz Poljske Częstochowe u Levoču u Slovačkoj, a 2012. iz Fulde, mjesta gdje je pokopan Sveti Bonifacije apostol Njemačke, do Altettinga, njemačkog nacionalnog svetišta. Među tim putovanjima dogodit će se i ono uz koje u knjizi stoji opaska da nije održano pješice. Amerika, Kanada, Indija, Nepal, Tibet. Biće to 2010. kad je bio pozvan na jedno vjenčanje. Tako da sam otišao u Ameriku jedno 2 tjedna i vidio sam skoro sve naše fratre u Americi i u Kanadi. A onda smo otišli u Aziju, Indija, Nepal i isto nehoteći otišli smo na Tibet. Sad kad ja ta svoja putovanja nekako spoređujem i vrednujem, tako sam se na tim putovanjima po prvi put sreo sa islamom, sa budizmom, hinduizmom, pa sam vidio da svuda ljudi ima dobri i da religija sama po sebi ipak čini ljude boljima. Međutim, što se događaju ratovi, takozvani vjerski ratovi, to imaju korijen u nečem drugom.
drugom. Poslušajmo sada o hodočašću iz Krakova u Kijev 2013. godine. U Krakovu sam startao na grobu svete Hostine Kovalske i išao sam dakle od Krakova do Kijeva i dođe na granicu, dakle to je ta južna, jugoistočna Poljska. Tu sam isto nisam imao problema sa prenoćištem, bio sam kod svjetovnih svećenika i kod naših fratara, a onda dolazim na granicu Ukrajine i gledam prvi natpis Kijev 635 km. I tako išao sam i tu sam puno toga doživio, lijepog, posebno Kijev. Gdje me je toliko oduševilo to, nigdje nisam vidio toliko crkava sa toliko pozlaćenih kupola, tako je, tu sam posjetio te najvažnije njihove crkve i upoznao se sa tim isto denominacijama vjere, a onda sam imao isto sreću da sam slavio i Transitus i Svetog Franju u Kijevu u katedrali. Tamo je fratar nadbiskup latinski, tako da sam s njim onaj primio i ugostio i tako. To su ti doživljaje. A 14. godina je bila opet posjet njemački proštaništa, tu je isto start bio Kjeln, pa onda išao do Nevigesa i do Kevela. I onda sam dakle posjetio i Aachen, to je isto jedno poznato mjesto i tamo je pokupan Karlo Veliki, a bila je neka godišnjica njegova. Posjetio sam belgijska dva svetišta, Barne i Borin. A onda 15. dolazi brdo Atos, to je isto zanimljivo i tu se može samo 3 dana ostati. Tako da, za 3 dana od 20 manastira posjetili smo 1/4. 16. put Svetog Martina. Mm-hmm. To je godina jubilej Svetog Martina bio. Odlučio sam se iz Fronleitena, gdje radim, živim, u Mađarsku. To je odmah preko granice Sombateli, Njemska, Stein am Anger. Na samoj granici imaju naše časne sestre, ove uglavnom bosanke, svete Klarise, tako da oni isto imaju crkvu gdje Svetog Martina, tako sam slavio Svetog Martina tu na granici među Austrije i Mađarske. 17. nema ništa. 18. imamo 2 hodočašća, jedno žulsko hodočašće u Sekau. Sekva je bio nekada biskupija, ali kasnije je postao benediktinski samostan i kažem vrlo je zanimljiv i povijesno značajan. A onda iste godine, to je 2018. odlučio sam se, velim, eto sad završavam svoju službu i idem još iz daljega, iz Marija Cel do Međugorja Pjesice. I tako to je bilo 780 km. Išlo je ipak, već sam bio dosta ostario, ali je išlo bez većih problema. Nevjerojatno mi je, fra Šimune, da ste vi, dakle, sva ova vaša putovanja od 1996. ovako nama ispričali bez ikakva podsjetnika da ste imali pred sobom. To mi je onako fascinantno i to vaše sjećanje, pamćenje, a zapravo mi to pokazuje koliko se urezalo sve to u vašu osobu, dakle, i sva ta iskustva i susreti. Pa evo, što znači čovjekova putovanja, hodočašća, osim ove nakane što ste vi sami spomenuli, da su to vaša hodočašća za mir, hodočašća mira. Kako se nekako odvažiti, poći, staviti se zapravo potpuno, možemo kazati, pod Božju providnost, idem i što i susresti i doživjeti? U uvodu u knjigu sam napisao ove što sam otkrio na jednom velikom zidu pred Naherom, na njemačkom i na španjolskom jeziku. Piše, hodočasniče, šta te je potaklo da ideš na put? Ne? I onda nisu to ni katedrale, ni bregovi, ni šume, ni ovo. Nisu ni putnici ovi koje sretaš ljude. Ništa to nije. Hodočasniče, šta te je potaklo? I kaže na kraju, ti sam ne znaš, samo zna onaj gore od tebe. Pokrenio, to je on zna
to. A motivi su različiti. Kada moj motiv bio taj ispunjenje zavjeta za mir. Kasnije taj mir je bio jedan motiv koji je mene pokretao, a onda isto, kao skoro, osjećao sam da mogu da imam te snage i onda sam išao i onda da vidim, ja sam svuda sretao ljude, to je, neke sam zapise napravio i svakog sam pitao kako je s crkvom, kako je s vjerom, kako je sa svećenicima. Sve ste to nekako lijepo pretočili u ovu knjigu koja je povod našemu razgovoru. Zapravo ste vodili dnevnik vaših putovanja i sve to oblikovali u knjigu. Rekli smo, dakle, izdavač Naša ognjišta. Knjiga je na njemačkom, ali da. Ste mi otkrili da planirate je i na hrvatskom izdati. Pa ko su vam suradnici, ja mislim, kako, što evo, što možemo još otkriti? Mislim da već pola sam preveo. Ja ću naprijed preveo, pa ću dati nekoj lektoricu, lektoru. U ovoj knjizi treba dosta truda, ali sretan sam što je uspjelo i recenzije sam dobio, odnosno misli o knjizi od nadbiskupa Salzburškog, znači mog dugog prijatelja, bio je rađa u Gracu, bio pomoćni biskup i onda je otišao na nadbiskupa i on je predsjednik biskupske konferencije Austrije. On je napisao misli za knjigu, onda biskup Sisački Košić, onda još par mojih prijatelja, za ostalog i dr. Robert Jolić i ova Hildegard Cink, magistra, koja je inače lektorica za knjigu bila i puno truda uložila. Tako da se malo i odužilo tiskanje. Bili smo najavili za moj 80. rođendan, ali bit će prezentirana na 81. rođendan. Dakle, jednu godinu, ali eto, važno je da izišla. I... Da. Nekako ste htjeli darovati, možemo tako kazati, odnosno predstavit ćete je, ako sam dobro razumjela, u Fronleitenu, gdje ste zapravo proveli više od 40 godina, ili tako? 45 godina. Kad će to biti, kako ste planirali? Bit će na blagdan za Šašća, to je 26.5. To je moj rođendan, pa je to na veliki interes za knjigu. Ja se bojim da sam premalo u 500 primjeraka je. Vjerujem da će se obradovati i kad ih posjetite, vaši bivši župljani. A bit će ovo i lijep dar svima, dakle, i da se još malo prisjete što je to njihov župnik, kamo je sve išao i putovao. Vi ste sada kod naših fratara u Zagrebu, je li tako, Šimune? Dubravi, i kako vam je sada? Vjerujem da ne mirujete. Da ima još među mladim svijetom, pa onda sam mlađi, jako ja velim frajozi, slovkne. Mi smo ti duboki starci, ali još uvijek agilni. I Jozo nas guran, ali kad je na oltaru, onda mu ništa ne fali. Inače, mi ispovjedamo i u Zagrebu ima ispovjedanja više nego u Međugorju. To je, nekad su kolone stotine metara. Za mene je to iznenađenje. Onda mi se rugaju kad je to nisi ispovjedao u Austriji, mora sada dokladiti. Tako, ali u tome ja nalazim i stvarno i zadovoljstvo. I naravno, Međugorje nekako uvijek ostaje tu blisko i rado dolazite i rado širite vijest o Međugorju još uvijek. Pa Međugorje za mene, kažem, eto, u tom intervju 96. sa ondašnjim župnikom Ivanom Landekom, Rkom, i kasnije što sam s vama imao intervju i danas imam uglavnom isto mišljenje. Ja sam tu naveo onda da je Međugorje kao jedan vulkan religioznog, ne samo religioznog, nego i katoličkog. I da je to, kao što su neki pisali, tu se prakticira, naučava, propovjeda fide adulta, znači vjera koja je odrasla. To je stvarno ono što je drugi Vatikanski koncil i o Mariji i o crkvi, to se u Međugorju prakticira. Međugorje privlači i baš na mojim putovanjima spomene Međugorje, a sa Međugorja sve se otvara sva vrata. Tako da je s tim sam imao pogotovo u latinskim zemljama. I tako i se sjete odmah pojedini dušobrini kao Međugorju, kao
Vera Ljubičića, Slavka Barbarica i tako, isto su hodali po svijetu i tako. Ja. Fra Šimune, ja vam od srca zahvaljujem što ste došli, što ste evo podijelili s našim slušateljima sve ove vaše misli, sjećanja sabrane u knjizi o kojoj smo govorili, koja je povod našemu razgovoru. Evo, radujemo se i hrvatskom izdanju. Hvala vam lijepa. Evo, ako vi želite još nešto možda poručiti ili... Pa, eto, sad je taj nesretni rat u Ukrajini. Pa malo me to sad isto zanima i žalosti, pa sam malo se zanimao, ja sam prošao Ukrajinu, doživio puno toga, izopre sami prvi rat i bio sam u njihovu svetištu Zarvanici i to ima u knjizi isto i sporedio sam to svetište s Međugorjem i oni imaju veze s Međugorjem, ima jedan dan u godini, posebno mladi, gdje je Međugorski dan. Dan prijatelja Međugorja. A inače je ogromna bazilika, a prostor je sličan u Međugorju, ovim otvoren prostor sa klupama i tako. I to me je, kažem, isto oduševilo, pa sam tražio nešto i molitvicu jednu. Gospa Zarvanička, to je isto zanimljivo, to je molitva Papa Ivana Pavla II. Za ukrajinski narod. On je bio u Ukrajini, ali nije bio u tom svetištu, ali je slika ta gospe čudotvorne donešena u crkvu Svetog Mihovila u Kijev i on je, među ostalog, molio ovako: Presveta Majko Božja, da širi svoj majčanski plašt na sve kršćane i na sve ljude dobre volje koji žive u ovom velikom narodu. Vodi ih svome sinu Isusu, koji je za svakoga put, istina i život. Onda sam dodao tu: Sveti Ivane Pavle II. Moli i danas za patnički ukrajinski narod. To sam, kažem, te sličice sam dao napraviti i inače i utržak od moje knjige je dobrotvorni prilog za ukrajinski narod. Vjerojatno da će to i za hrvatsko izdanje biti. Hvala vam od srca. Vama hvala i još jednom pozdrav svim slušateljima. Svako dobro želim. Fra Šimuno reč u svojoj knjizi Pješice od Fronlajtena do Jeruzalema i do najvećih hodočasničkih mjesta u Europi nije bilježio samo impresivne udaljenosti koje je prešao, nego i susrete, doživljaje, dirljive priče o životu i vjeri. Postoji obitelj u Hrvatskoj, djecu je susreo na svom prvom hodočašću više od 20 godina poslije, susrešće njihove potomke. 430 stranica obuhvatilo je priču dugu više od 20 godina. A pred kraj knjige, na jednoj stranici, još je nešto u planu. No o tome možda nekom drugom prilikom.